Mina! Mir ist das alles du, ich hab alles was denn. Ja, komm, stay down, stay down! Мне всякако неугодно, поготово кад се чуву пусни на шум. Bogati je za brojna znanja o oružju, prvoj pomoći i vještinama pregovaranja, ostavili smo naše timove u mrklome mraku. Novi dan donosi nove izazove. Radni dani tijekom 11-dnevne obuke počinjali su u rano jutro. Na rasporedu je jedna od mnogih vježbi koja će timovima na terenu spasiti život. Pokrili smo područja vezana uz mine, neeksplodirana sredstva i ono što je danas najveća opasnost, to su improvizirane eksplozivne naprave. A cilj vježbe je bio upoznati polaznike i pokazati im kako to izgleda u stvarnosti, znači kad su stvarno postavljena sredstva u prirodi, a ne učioni na stolu, tako da i sami vide razliku između toga kad se voze u vozilima, koliko toga mogu primijetiti, odnosno kad se kreću pješke, šta sve vide oko sebe i načini na koji se mogu zaštititi od toga. Ovo će im znanje, osim za izvještavanje iz udaljenih, ratom ugroženih područja, koristiti puno bliže u Hrvatskoj. Od našeg domovinskog rata su ostala ostaci sredstava i mina i neeksplodiranih sredstava, pa i van Hrvatske po svijetu gdje su, pogotovo u kriznim žarištima, gdje su i naše hrvatske mirovne snage i Afganistan i po Africi, postoji opasnost i od mina i od improviziranih eksplozivnih naprava. Naravno, na početku si zbunjen, a s godinama stičeš neko iskustvo što opet može biti kontraproduktivno jer čovjek postane malo bahatiji. No, kontraproduktivna sigurno ne može biti vještina štićene vožnje, gdje o kretanju jednog vozila ovisi sigurnost cijele kolone. Radi se o tome da smo u zadnjih 45 minuta uvježbavali tehnike, taktike i procedure, upoznali polaznike na koji način i kako će se ponašati u vojnom konvoju. Od ekipa se tražila koncentracija, pribranost i brzo donošenje odluka. Upoznali smo polaznike sa osnovama ponašanja, zaštite od mogućeg napada neprijatelja, postupke izvlačenja, na koji način će se oni zaštititi, na koji način će se izvući iz neke krizne situacije. Prvenstveno i osnovno je izgradnja povjerenja i međusobne podrške unutar samih timova, jer naši i radijske i televizijske ekipe idu kao timovi na teren i nalaze se i nalaze na razno razne situacije. Shvatili smo kako reagirati u situacijama kad vozilo naleti na minu, kad imamo paljbu po koloni vozila. Teže je trčati kroz šumu, s tim da moraš i past na tu kameru na opremu da se ne bi oštetila, se ne bi razbila i uz to pasti da se što god i snimi kad se već tu, jel? Ja se nadam da su polaznici tečaja zapravo shvatili s kakvim se sve opasnostima i problemima mogu suočiti i da jednostavno mogu sami sebe pripremiti za neke buduće radne zadatke. Dobro pripremljene ekipe olakšat će posao vojnicima u misijama na terenu i zajednički posao učiniti sigurnim. U svakom zapovjedniku u međunarodnim vojnim operacijama u cilju je da ekipe koje dolaze izvještavati iz područja operacija budu pripremljene. Upravo kroz ovaj tečaj i kroz certifikat koji dobiju u obučnom središtu za međunarodne vojne operacije, bit će garant da su oni pripremljeni u svakolikom obliku. Da se radilo temeljito do zadnjeg detalja, svjedoči vježba izlaska iz vozila pod paljbom. Cilj je bio preživjeti zasjedu. U prvoj situaciji sam bio mrtav odmah, u drugoj smo se malo popravili. Shvatili smo princip kako se treba ponašati, a to je ono najbitnije. Jedva sad prelazimo na obuku. Kako, kad novinar ima pištolj, kako reagirati? Nadam se da smo ostali živi. Kad sam istrčao van, prvo sam zapeo ovako jednu rupu, ali sam ostao dole. Bacio sam se jedno 3-4 kruga. Trčao sam prema ono tamo brijegu i isto sam zalego iza njega, tako da sam bio maknut od prepreke, da me valjda iko nije mogao onda pogoditi. Difficult experience, that's like. Sad ste potrčali, ajmo reći, jednu minutu, otprilike. A svi ste se zapuhali. Ne možete ništa to raditi bez kondicije. Bez kondicije nema ništa. Obuka je prilagođavana potrebama na terenu. Ako im nedostaje kondicije, to će ih dobiti.
kao i za vojnike, tako i za novinare, jedna, ajmo reći, osrednja fizička sprema i upoznavanje sa nekim borilačkim vještinama, da ako se nađe u nekoj situaciji da mogu pravilno reagirati i spasiti svoj život. Mislim da dobro došlo malo. Treninga, exercise malo, dobro. Nisu ono automatizirane radnje, nego moraš misliti sad lijevo, desno, ne znam, izbaciti ruku, nogu i tako dalje, pratiti liniju tijela, ovo što mi ljudi govore. Previše kisika, treba mi cigareta. Nakon ovog tečaja ću svakako doma malo se posvetiti, jer sam vidio ovdje da mi je kondicija nula. Uz dobru kondiciju, sposobnost orijentacije na terenu jednako je bitna. Osnove korištenja karte i kompasa nadograđene su znanjem upotrebe najsofisticiranijih satelitskih uređaja, GPS-a, čak i u noćnim uvjetima. No polaznike na ono što je slijedilo ništa nije moglo pripremiti. Timovi su ostavljeni kilometrima daleko na potpuno nepoznatom području. Znanja koja su do sada stekli pomoći će im da se sigurno vrate u više sati hoda udaljenu bazu. Ja znam da moram proći ovo iskustvo radi tečaja. Prva nam je situacija, doći na sigurno sada. Ovako, sljedeće. Ajde. Nađi mi sjede sam. Bili smo oteti, na sreću nismo stradali. Vrlo neugodno iskustvo, ali smo uspjeli, pošteđeni smo jednostavno tako. Obavijestili smo Stafor o svojoj lokaciji, tražili smo evakuaciju. U međuvremenu, dok čekamo njihov odgovor, pokušavamo pronaći put da se sami probamo vratiti do baze. Prilično smo sjeverno od baze, sad po... Idemo prema jugu. Po mojoj procjeni. Idemo sjever, idemo kontra. Jedno kilometar, dva, sigurno. No, povratak u bazu bio je puno duži. Trebalo je izbjeći sve vojne patrole koje su im cijelo vrijeme bile za petama. Za neke je to ipak bilo previše. Specifični ljudi na specifične zadaće. U ovom tečaju po prvi put smo imali i dva pripadnika koja su odustala od tečaja, što samo po sebi pokazuje zahtjevnost tečaja i što diže kvalitetu tečaja na visoku razinu. Jesu li oni koji su ostali dorasli zadatku, hoće li izdržati do kraja, saznajte u idućoj epizodi Obuke, kada će polaznici učiti osnove preživljavanja i sve što su naučili, 11 dana morat će pokazati na završnoj vježbi.